Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u ZIP. Tripartitna skupštinska koalicija od danas definitivno više ne postoji. Iako su Neovisni za Hrvatsku to već odavno dali do znanja, danas je gradonačelnikova zamjenica i potpredsjednica Stranke rada i solidarnosti Jelena Pavičić-Vukičević i sama to rekla. No nije rekla postoji li u gradskom parlamentu nova većina, odnosno hoćemo li u 2019. s proračunom ili s predizbornom kampanjom za skupštinu. Hoćemo li dakle u 2019. ući s proračunom ili s predizbornom kampanjom za skupštinu, znaćemo 13. ovog mjeseca, kad će se odlučivati o tom najvažnijem gradskom dokumentu teškom 10 milijardi i 200 milijuna kuna. Kako stvari sada stoje, većine kakvu smo dobili u srpnju 2017. više definitivno nema. Ako vas netko nazove političkim, moralnim muljem i talogom, pa mislim da nakon toga više nema niti prostora za razgovor. Dakle, tripartitne koalicije više nema, no pitanje je hoće li snalažljivi gradonačelnik pronaći nove partnere. Svakako će mu to sada biti lakše, tvrdi njegova zamjenica. Možda upravo su Neovisni za Hrvatsku malo pomogli našoj situaciji. Možda će sad ljudi biti zainteresirani za razgovor. Djelomično ste odgovorili, hoće li vam sad biti lakše pregovarati dalje kad ste se ovako javno, ajmo reći, odrekli Hasanbegovića, Brune Esih i ostalih? Prvo oni nas, a sada mi njih, da bi će lakše. Gradonačelnik Bandić naime potencijalne nove partnere može tražiti jedino među zastupnicima lijevog svjetonazora, pa je današnja konferencija za medije itekako dobar početak za pregovore. Ovo je vrijeme u kojem zastupnici predlažu svoje amandmane. Dopustimo zastupnicima da predlažu amandmane, dopustimo gradonačelniku da da odgovor na te amandmane kako bi zastupnici u ovom periodu od 10 dana mogli donijeti svoju vlastitu kvalificiranu odluku o tome hoće li podržati proračun ili neće. Konferencija za medije na kojoj gradonačelnika nije bilo naravno nije mogla proći ni bez prozivanja Neovisnih za Hrvatsku. Samo im kažu vraćaju za prozivke koje su oni njima uputili proteklih tjedana. Naš partner Neovisni za Hrvatsku je prije nego li je uopće taj proračun bio definiran i prije nego što se upoznao sa suštinom proračuna javno dao do znanja kroz medije da proračun neće podržati. U redu, izaći iz tog sporazuma, ali tada se moraju naši kolege, gradski zastupnici, jednako tako zahvaliti i na pravima i na onim neki način benefitima koje imaju temeljem ovog sporazuma. Mi vam nismo opterećeni funkcijama, samo neka ih konzumiraju ako im to nešto znači u životu, ako im je fotelja milija od obraza. I tako, ljubav kakva god bila, sada je definitivno gotova. Pitanje je samo postoji li već nova ili će se tek roditi. Samo treba pratiti tko predlaže amandmane te događaju li se kakve kadrovske promjene u gradskim tvrtkama ili ustanova. Naravno, sve sukladno zakonima. Neovisni za Hrvatsku pak od prijevremenih izbora za skupštinu ne strahuju. Tvrde da su protiv proračuna iz političkih razloga, odnosno zbog, kako kažu, gradonačelnikove skupštinske trgovine. Traže od njega i njegove zamjenice da pokažu tko je nova većina, pa da ih ta većina i smijeni s pozicija koje su dobili ulaskom u takozvanu tripartitnu koaliciju. Razgovarali smo s predsjednicom Neovisnih za Hrvatsku Bruno Mesi, koja je još jednom za početak pojasnila zašto su oni najavili da proračun za 2019. ne misle podržati. Mi smo rekli da prvenstveno iz političkih razloga nećemo podržati ovaj proračun, zato što smatramo da sadašnji saziv Skupštine, odnosno kako ona trenutno izgleda s obzirom da je već bilo prebjega u klub Milana Bandića, ne izgleda znači na način kao što su to željeli građani grada Zagreba. I mislimo da bi bilo u potpunosti fair izaći na nove izbore. Prijevremenih skupštinskih izbora se ne boje, kaže. Ne, uopće se toga ne bojimo, zato što mislimo da smo konzistentni u svojim stavovima, nismo ih niti u jednom trenutku promijenili. Dakle, oni koji skupljaju jeftine političke bodove, oni se zasigurno bi se više od nas bojali da ne izgube evo te funkcije o kojima je govorila danas zamjenica. Tvrdi da itekako postoje kandidati koji bi mogli činiti novu skupštinsku većinu, što se dodaje i do sada više puta pokazalo.
Ja mislim da ima nekolicina onih koji bi vrlo rado ovoga prešli i činili tu novu većinu i da nisu, kao što su upravo sada, sva svjetla reflektora u njih uprta, dakle svi gledaju ko će biti to troje ljudi. Mislim da bi oni kao i do sada vrlo vješto podržavali gospodina Bandića, ostajući i dalje dio oporbe, a zapravo svaki put kada nedostaju naše ruke, dignute ruke za odluke gospodina Bandića. Demantirala je gradonačelnikovu zamjenicu koja tvrdi da su Neovisni za Hrvatsku na dosad održanim odborima raspravljali o proračunu. Gospođa zamjenica također je naglasila kako smo na odborima sudjelovali u raspravi o proračunu. Dakle, ona smatra da smo zbog toga moguće zainteresirani čak i da bi ga podržali kasnije. Međutim, Neovisni za Hrvatsku doista nisu sudjelovali u raspravama na odborima. Osvrnula se Esih i na HDZ-ovce, koji su po pitanju proračuna na odborima uglavnom suzdržani. Ta suzdržanost je zapravo modus operandi Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, kada god ne žele da svjetla budu uprta u njih, onda se na takav način povuku. U zadnjem trenutku, naravno, podižu svoje ruke. Vrlo je zanimljivo da zapravo medije uopće kroz cijelo ovo vrijeme nije zanimala uloga Hrvatske demokratske zajednice, koja je, kao što znamo, bila i prethodno partner gospodina Bandića. Dakle, sve oči sada su uprte na predlagače amandmana, odnosno potencijalne podržavatelje proračuna. Dok iskri u gradskoj skupštini, očekivano iskri u Hrvatskom saboru. Potpredsjednik vlade i ministar graditeljstva Predrag Štromar poručio je kako HNS više neće biti u vladi ako se u ovoj godini ne donese zakon o udžbenicima. Također je prokomentirao i dolazak mađarskog premijera Viktora Orbana u Hrvatsku. Ako se ne donese zakon o udžbenicima, nas neće biti u vladi. A do kada? U ovoj godini. Štromar je nadalje poručio kako je HNS-ovcima bitna stabilna vlada kako bi proveli projekte zbog kojeg su i ušli u nju, a to je prvenstveno reforma obrazovanja. Želimo reformu obrazovanja, pokrenuli smo je, ušla u učionice, ušla u zbornice, ali želimo da uđe u svaku školu, a to je i rujan iduće godine. Da bi frontalno ušla u škole, sve škole, moramo donijeti zakon o udžbenicima sada u ovih nekoliko dana. Štromar je komentirao i dolazak mađarskog premijera Orbana, koji u Zagrebu sudjeluje na sastanku vrha srednjoeuropske inicijative kojom Hrvatska ove godine predsjeda. Mislim da sa svim susjedima treba razgovarati, da treba imati dobru komunikaciju, a da ne trebamo od svih preuzimati sve što oni rade. Mislim da nema mjesta žici na granicama, možda zveckanju oružjem, ali da razgovarati moramo i da moramo imati dobre odnose sa svim susjedima. Zagreb na Savi strateški je projekt koji bi trebao promijeniti obalu rijeke Save od Siska do granice sa Slovenijom. Planirana je gradnja 10 malih hidroelektrana unutar korita rijeke Save. Iako se o tom velikom projektu govori od stoljeća 7., čini se da su naši vlastodržci, što lokalni, a što nacionalni, ovoga puta ozbiljni. U svojih 510 km toka lijepom našom, Sava povezuje mnogi gradove i regije, te na njih poduvijek snažno društveno i gospodarski utjecala. Projekt Zagreb na Savi izuzetno je potreban kontinentalnom dijelu Hrvatske, a njegovu važnost prepoznala je vlada koja još 2013. godine donijela zaključak o korištenju rijeke Save i njene obale, istaknuo je ministar Štromar. To je veliki projekat, on je dosta solidno i dobro razrađen, ali sad moramo krenuti u višu brzinu i moramo početi i djelovati i pronalaziti prava rješenja. Danas o tome govorimo. Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja priprema izradu državnog prostornog plana u kojem će se sve što se isplanira i ugraditi, tako da olakšamo sve buduće projekte. Iako su prema najavama do 1. lipnja na Savi trebali biti postavljeni kafići i restorani, mjesta za sunčanje te kino, to se nije dogodilo. Mogu sa zadovoljstvom evo vam danas i premijerno reći da smo prošli tjedan zaprimili ugovor, prijedlog ugovora od strane Hrvatskih voda
Taj ugovor će omogućiti gradu Zagrebu da uzme u zakup na 5 godina obale rijeke Save u cijeloj dužini, znači, koja se prostire gradom Zagrebom. To je enormni iskorak jer po prvi put će grad Zagreb moći gospodariti tim prostorom. Projekt je jako bitan i kao obrana od poplava. Takva nepogoda zadesila je Zagrebačku županiju 2010. godine, a po količini vode bila je veća od one u Zagrebu 1964. Reći samo to da smo mi bili u Sloveniji i pratili malo njihov razvoj. Oni sad grade 5. hidrocentralu, praktički završnu, i da na neki način su možda malo kvalitetnije uredili jer su donijeli jedan zakon po kojem su i značajnije koristi ima lokalna samouprava od koncesija na tom području. Ja se nadam da, evo, ne trebamo prepisati, ali mislim da možemo koristiti dobre primjere. Potporu projektu pruža i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, čiji je sadašnji potpredsjednik, a budući predsjednik, istaknuo kako je to dugoročna zadaća koja se ne smije prebacivati na buduće generacije. Ponudio je i odgovor na pitanje zašto Zagreb nije na Savi kao što su mnogi europski gradovi. Ti europski gradovi nastali su na svojim rijekama, a Zagreb je nastao u srednjovjekovlju, jedno 3 do 4 km daleko od Save. Na dva brežuljka, Gradecu i Kaptolu, koji su se ujedinili u Zagreb tek 1850. godine, zajedno sa svojih 16.000 stanovnika. Niz domaćih i inozemnih stručnjaka radilo je na ovom projektu, a hrvatske tvrtke spremne su za realizaciju. Od prvog dana listopada linija Krapina-Zagreb-Krapina nije prometovala zbog male potražnje za prijevozom na toj relaciji, barem je to tada tako rečeno. No svega 2 mjeseca kasnije ista je ponovno u prometu. Ima li to veze s prelaskom Marije Puh u saborski klub Milana Bandića? S početkom adventa u Zagrebu i nedugo nakon prelaska saborske zastupnice iz Krapine Marije Puh te načelnika općine Radoboj Anđelka Topoloveca u stranku Rada i solidarnosti, Milan Bandić obećao je vratiti ukinutu liniju. A kako se kaže, obećano, ispunjeno. Ono što smo ljudima obećali smo napravili i korektno kao ljudi sa ljudima došli ovdje do Zagreba iz Krapine. Ja zahvaljujem svima koji su pomogli da se ovo realizira. Mi smo držali svoju riječ. Krapina, ma koliko blizu, toliko i daleko bila mnogobrojnim građanima koji žive u njoj. Bilo da se radilo o odlasku liječniku na posao, ovisili su zapravo jedni o drugima jer autobusne linije nije bilo. S ponovnim uvođenjem ove linije mislim da su prvenstveno tu na dobitku svi građani Krapine, koji moramo priznati, bez obzira što je Krapina županijsko središte, ipak gravitira prema Zagrebu i mnogi građani, naši sugrađani, mnoge stvari moraju obavljati, rješavati u Zagrebu, osim, dakle, zdravstvenih pregleda ili nečeg sličnog, a mnogi rade u Zagrebu i sigurno da će im ova linija uvelike pomoći da brže i sigurnije dođu do Zagreba. Ovo je za sada trenutno rješenje dok je advent u Zagrebu. No Bandić je naglasio da do kraja samog adventa postići će dogovor sa autoprijevoznikom i linija će ostati trajno, na sreću svih Krapinaca. Iako su mediji puni priče o sve težem životu građana Lijepe naše, nedostatku radnih mjesta ili po novom radnika da bi se neka mjesta popunila, čini se da sve baš i nije tako crno. Prema najavama, Hrvati će ovih blagdana potrošiti više nego što su ikada, otkako se mjeri blagdanska potrošnja. Pitali smo stoga naše sugrađane koliko misle potrošiti i na što. Slijedi glas Zagrepčana. Evo, recite mi, koliko planirate potrošiti za ove blagdane? Najskromnije. To su pokloni i kolači. To su pokloni, kolači, hrana ostala i tako. Dekoracije, sve. Jeste si sami odredili već neki budžet? No, otprilike da. Više od penzije ne mogu, sigurno. Ne, ali to za božićne i novogodišnje blagdane, a tu dođe do jedno, kao znam, oko 2000 kuna. Ne. Poklona puno? Pa sitni pokloni, da. Ja, imamo 5 unučica i sinovi, kćeri, tako da se to nabere. Da. Ali to samo ovako, vizualni pokloni, a ne preveć vrednoga. Mislim da ono puno košta. Ne? Iskreno rečeno, ne znam.
nije problem, ali neću potrošiti previše za poklone. Smatram da i tokom cijele godine dovoljno djeca dobiju. Biće nešto simbolično. Mislim da će biti negdje oko 700-800 kuna maksimalno što će potrošiti. Ajoj. Pa ima nas dosta, pa šta ja znam, jedno 2000 možda, da. Koje su najskuplje stavke, hrana ili pokloni? Pa pokloni, da, ima nas dosta, da, da, da. A hrana na, bude i toga, da. Vrlo malo, skromno kao i uvijek, kao svakodnevni ručak. Nema dva jela, tri, četiri, jedino malo više kolača. A pokloni? Pokloni će biti jako skromni, jako. Mirovine su male, a mama i tata ne znam šta planiraju. Ni kunu. Zašto? Zato što nemate. Nemam novaca. Imam malu mirovinu i neću ništa potrošiti. Prilike nekih, ne znam, pa 5-6 tisuća kuna na božićnu jelku radi djece, poklončiće najmilijima i tako. Ništa posebno, ono. Hrana? I treba računati na prvi mjesec. Hrana? A hrana? Pa nisam neki tip hrane i ono, trošim uvijek isto što se tiče hrane, tu mi nema ono nešto sada ću stolove prikrcavati itd., ali ono, u biti... Najveća stavka su pokloni? Najveća stavka su pokloni za djecu, trenutno, a i sebi ako nešto užičarim. Imam već sve kupljeno, žalosno bi bilo da ne bi imao. U tim godinama. Si... Već ste poklone kupili? Ma sve je to kupljeno. Čujte, ima starog zlata, srebra, kje hoćete, kje vam srce želi. Jadan onaj koji nema u tim godinama. To je li bil neradnik ili pite Boga kje. Ugodni blagdani. Velikih 98 godina Ekonomskog fakulteta u Zagrebu obilježen je svečanošću u kongresnoj dvorani tog fakulteta. Okupili su se tamo dekan, profesori, bivši i sadašnji studenti, rektor i prorektori. Ta radi se o jednom od zagrebačkih fakulteta na kojem se uvijek traži mjesto više. I dok se slavio 98. rođendan Ekonomskog fakulteta, već su krenule pripreme za proslavu velikog stotog. Na rođendanskom slavlju naglasak je stavljen na partnere fakulteta, prijatelje te bivše i sadašnje studente, da se svi skupa pripreme za budućnost, ali da se prisjete kako je nekada bilo. Ekonomski fakultet jedan je od traženijih u Zagrebu, a zadovoljstvo tom činjenicom ne krije ni dekan. Drago nam je što imamo atraktivne programe koji privlače naše studente i nadamo se da će tako biti i u budućnosti. Preteča tog Ekonomskog fakulteta je pred punih 100 godina u maloj Hrvatskoj postojala svijest da je potrebno razmišljati o budućnosti države na način da se znanstveno utvrđuju činjenice. I to je ono što pokazuje zapravo i misiju Sveučilišta u Zagrebu, da nije samo učilište ili sveučilište koje obrazuje odgovorne građane, nego da i promiče znanost. Ekonomski fakultet imao je, kao što znamo, i kandidate za Nobelovu nagradu, dakle jedna izvrsna škola. Nažalost, mladi koji završe fakultet često biraju druge zemlje za rad, no u tome treba gledati i pozitivne strane, istaknuto je. Ako vi uspijete studenta koji je kod vas studirao, ako ga uspijete zainteresirati da ode u inozemstvo, da stekne nova znanja, ali nadamo se da onda s tim znanjima koja su ili u praksi ili na nekom drugom studijskom programu stečena, da će se vratiti u Hrvatsku, to bi bilo najbolje moguće rješenje. Mi imamo jako puno fakulteta koji postoje preko 100 godina ili pak blizu okrugle brojke, a ne zaboravimo da se upravo Ekonomski fakultet brine za dobrobit društva i to u svim njegovim segmentima, rekao je dekan Pavičić. Rukometaši Zagreba bili su uspješni u posljednjoj ovogodišnjoj utakmici Lige prvaka. U Varaždinskoj areni ostvarili su bitnu pobjedu protiv ukrajinske momčadi Motor Zaporožje. Sutra ih na istom mjestu čeka derbi regionalne SEHA Lige u kojem će se susresti s Nekseom. Klub koji dolazi iz metropole drugu utakmicu za redom mora igrati u Varaždinskoj areni jer adekvatnu dvoranu u Zagrebu nema. Rukometni dom ostao je samo na riječima i obećanjima. Ja moram konstatirati da nekome je u interesu da mi ne dobijemo dom. Šta se boje, da ćemo mi imati previše djece, da će rukomet uzeti previše maha, nije mi jasno zbog čega. Međutim, na tome stalno inzistiram. Međutim, vidim da se ništa nije pomaklo od mrtve točke.
No, što je tu je, utakmice se moraju igrati, a Červar vjeruje kako će i Zagreb i Nekse osigurati Final Four SEHA lige. U zadnjem dvoboju bodove je odnijela našička momčad. Imaju nekoliko istaknutih pojedinaca, sad su pojačani sa Halilom. Imaju po meni dva vrlo dobra kružna napadača, Tomića i Šipića, koji jako dobro djeluju i posebno što oni isto, oni je dosta slično kao mi, postavljanje pivota, samo nisu isto isti igrači, 7-6, ali imaju tranziciju, imaju iskustvo, imaju, kažem, jedna ekipa, respektiram. Ivan Cršan upravo iz Nexa stigao na jednogodišnju posudbu u Zagreb. Ključ pobjede vidi u dobroj obrani. I nadam se da ako obrana bude na tragu ove što smo odigrali u subotu, mislim da imamo pravo se nadati dobrom rezultatu i pobjedi. Obrana je bila stvarno u subotu odlična, imali smo, ja mislim, 12 minuta isključenja, a dobili smo utakmicu. U odnosu na utakmicu igranu na početku sezone, mnogo toga se promijenilo. Tad u početku smo bili nova ekipa koja nije bila toliko igrana i kako u sportu za sve, za bilo što potrebno vrijeme, tako i nama trebalo vrijeme da kliknemo, da ispunimo zahtjeve trenera i mislim da je to danas puno, puno bolje jer na kraju krajeva imamo tih 8 bodova u Ligi prvaka, u SEHA ligi nam isto ide dobro. Hrvatski derbi igra se sutra od 20 sati. Kip prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana postavljen je na križanju Vukovarske i Hrvatske bratske zajednice. Svečano bi otkriven trebao biti na obljetnicu Tuđmanove smrti 10. prosinca, samo 3 dana uoči sudbonosne proračunske sjednice Gradske skupštine. Pogledajmo kako izgleda, slijedi Zagreb danas. A sada vrijeme u nastavku bez većih promjena. Pogledajmo i kakav će nam biti utorak. U Zagrebu će u prvom dijelu dana prevladavati oblačno, ponegdje uz maglu. Mjestimice čak moguće i malo kiše. Sredinom dana razvedravanje. Puhat će uglavnom slab vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka između 5 i 7, a najviša dnevna od 10 do 12 celzijevih stupnjeva. Upozoravamo na nepovoljne biometeorološke prilike. I bilo bi to sve u prvim ovotjednim vijestima Z1 televizije. Ostanite dalje uz naš program, vidimo se sutra u isto vrijeme. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.